Filipini. Ubrzo nakon njihova dolaska, prvi je tajfun posjetio istočnu obalu Filipina. Divovski valovi i orkanski vjetar nosili su i rušili sve ispred sebe. Za nekog običnog promatrača takva je scena slična užasu, no za Vajua i ostale windsurfere ovakav je prizor spektakularan i izazovan. Uzeli su svoju opremu i otišli voziti veliku oluju. Nakon nekoliko sati ekstremne vožnje izašli su na obalu da se odmore. Svi su bili oduševljeni vožnjom, a pogotovo Vajuinom jer ga još nisu vidjeli kako surfa. Indra je zatim prišao Vajuu. Gledao ga je neko vrijeme te izvršio inicijaciju učitelja. Skinuo je ogrlicu koju je nosio već dulje vrijeme i stavio je Vaju oko vrata. Dotaknuo ga je palcem između obrva i rekao mu: Vaju, učitelj vjetra. Vjetar je puhao snažno i dizao prašinu u zrak. Munje i gromovi glasali su se žestoko. Valovi su divljali. Osim oluje, iza Vajua su stajali i ostali svjedoci, njegovi pratitelji. Prvi je put zapazio da svatko od njih ima ogrlicu koja predstavlja jedan element. Tada mu je bilo jasno. Varuna, Agni, Pritvi i on predstavljali su 4 elementa: vjetar, vodu, vatru i zemlju. Indra je uzeo svoju dasku i otišao surfati. Njih 4 stajali su neko vrijeme i promatrali ga. Konačno imamo i učitelja vjetra. Nasmijao se Agni. Indra je to znao već odavno, zato ti je odmah dao ime Vaju. Vaju u vedskoj mitologiji znači vjetar ili bog vjetra. Meni je ime dao tek kada me inicirao učitelja. Varuni je naravno pripadalo ime vode, Apas, ali on ipak voli da ga zovemo Varuna. A Pritvi je majka zemlja, objašnjavao mu je Agni, dok su se Varuna i Pritvi smijali kako mu ozbiljno objašnjava njihova imena. Još nam samo nedostaje eter, Akaša, dodala je Pritvi. Pa tko je onda Indra? Upitao je Vaju. Tko to zna? Zamislio se Agni. Po vedskoj mitologiji Indra je bio vrhunski bog, zatim kralj bogova, a kasnije poznat kao bog oluja i nositelj svih elemenata. Možeš ga slobodno nazvati jogi ili zen majstor. Za mene je on mnogo više od toga. Za mene je on jednostavno Indra. Zanimljivo, prokomentirao je Vaju. Tko zna je li i on imao nekog učitelja? navodno je to neki čovjek koji živi na Himalaji, rekla je Pritvi. Sjetivši se starca sa Himalaje, Vaju se nasmijao. Čovjek kojeg je slučajno upoznao na Himalaji, jer ga je vjetar oborio na tlo na onom ledenjaku, zapravo je učitelj njegova učitelja. Starac koji mu je pričao o Oluji već je tada znao njegovu sudbinu. Idemo. Svi su uzeli svoja jedra i daske te odjurili ravno u Oluju. Vaju je zastao na nekoliko trenutaka da pogleda svoju ekipu iz drugačije perspektive. Iz perspektive učitelja vjetra. Uputio je jedan osmijeh vjetru i krenuo za njima. Otplesali su još jedan kozmički ples.